Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Na slavonsko-baranjskim poljima završava vađenje šećerne repe. Situacija u ovoj proizvodnji i cijelom šećeranskom sektoru u Hrvatskoj nije dobra, već godinama. Brojni su proizvođači odustali od ove tradicionalne proizvodnje. Površine pod repom pale su na najniže minimume, a od tri tvornice za preradu šećerne repe ostala je u pogonu samo ona u Županji. Polja pod šećernom repom pred početak vađenja usjevi izgledaju i vrlo dobro s obzirom na ovogodišnju sušu koja je uzela danak i u ovoj proizvodnji. U poljoprivrednoj zadruzi Agro Vladislavci s vađenjem repe krenuli su početkom ovoga mjeseca. Sijali su je na 35 hektara, ovogodišnja iskustva s proizvodnjom opisuju ratničkim žargonom. Proizvodna godina je bila borbena, sjetva je protekla u redu, ali nakon toga velike vrućine, suša, bolesti, retrovegetirala je, znači bacila je stari list, pustila je novi, što utječe na digestiju. Ipak repa je u konačnici unatoč svemu uspjela bez katastrofalnih posljedica završiti svoj ovogodišnji vegetativni put. Mislimo da će biti neka prosječna godina, s obzirom na ovu sušu, mislim da se repa uz dobru primjer agrotehnike dobro to sve skupa izdržala. Potvrdili su to u konačnici i prinosi od 65 tona po hektaru i digestije od 15,80, što je u godini kao što je bila 2022. sasvim solidno, kažu u ovoj zadruzi. Još bi zadovoljniji bili kada bi i konačni financijski učinak od ovogodišnje proizvodnje šećerne repe bio takav. Cijena je uvijek upitna, 2,60 kune, mislim da je to malo, dobro bit će tu i nekih premija, ali moramo znati da za jednu ozbiljnu proizvodnju šećerne repe vam treba tona gnojiva. Pa sad vi to pomnožite sa 7-8 kuna, znači jako zahtjevna proizvodnja, em što morate imati određene predispozicije za proizvodnju repe. Znači, ona sije na 50, morate imati prilazne puteve tvrde. Znači, sve to zahtjeva dodatne nekakav aranžman i strojeva i ljudi, tako da iz tog razloga se ona sve manje i manje sije. Neisplativost je glavni uzrok pada ove proizvodnje u kojoj su ostali još uglavnom veći poljoprivredni sustavi. Ipak u samoj zadruzi za sada ne razmišljaju o odustajanju od ove proizvodnje. Otkupna cijena najavljuju za nagodinu da bi trebala biti viša nego ove godine. To je barem nekakav evo, bolji znak. Jel? Pa nekakav bolji znak je i mislim da će biti, da bi trebalo biti bolje nego lane, a iskreno mi smo čak i potpisali ugovor na veće površine, na 50 hektara repe. Hrvatska u proizvodnji šećerne repe ima dugu tradiciju, a šećerane poput Osječke, koja već drugu godinu zjapi prazna, bile su centri gospodarskog razvoja svojih sredina. Ministarstvo poljoprivrede u sklopu svega, naravno i svih svojih aktivnosti, čini sve napore da bi se osigurala dodatna stabilnost i kontinuitet proizvodnje šećerne repe. Stoga se i kontinuirano osigurava i potpora ovoj proizvodnji. Pa kad govorimo o toj potpori, trebamo razlikovati tu nekakve tri komponente ili tri razine biti potpore koja se osigurava za proizvodnju šećerne repe. Upravo sa ciljem da se zadrži interes proizvođača, da ih se privuče i održi vezanim uz proizvodnju šećerne repe. Ne bi nikako bilo dobro da se proizvodnja u potpunosti ugasi, no šećerna repa je tržišni proizvod kao i svi ostali i normalno je da ukoliko poljoprivredni proizvođači nemaju zaradu, neće biti niti njezine proizvodnje. Bliže se izbori za vijeća osječkih gradskih četvrti i mjesnih odbora koji će se održati 11. prosinca. U Domovinskom pokretu koji je danas predao svoje izborne liste poručuju kako im je najvažnija stručnost, znanje i sposobnost. Predstavili su i svoje inicijative za gradsku četvrt Jug 2. Domovinskom pokretu jedan od glavnih prioriteta na Osječkom jugu 2 je rješavanje problema prometne infrastrukture. Zalažu se za izgradnju paralelne intrazonske ceste između Opatijske ulice i obilaznice od Trpanjske do Medulinske ulice. Riječ je o dugogodišnjem projektu koji iz nepoznatih razloga stoji u ladici gradske uprave. Izgradnjom ove ceste želi se postići rasterećenje Opatijske i okolnih ulica Juga 2, jer trenutno se dva autobusa GPP-a ne mogu mimoići, a svakodnevna jurnjava osobnih i teretnih vozila za stanovnike Opatijske ulice je neizdrživa.
A u Domovinskom pokretu smatraju i kako bi se kvaliteta života stanovnika Juga 2 povećala i izgradnjom nove prometnice od Velebitske ulice preko Divaltove do Vukovarske, koja bi uvelike rasteretila promet i omogućila brži protok vozila i pješaka u tom dijelu grada. Veliki značaj ove prometnice je u tome što bi izgradnjom postala glavna poprečna prometnica istočnog dijela grada. Zbog izuzetne važnosti prometnice za gradsku četvrt Jug 2, usklađenje sa planskom dokumentacijom trebalo bi hitno odraditi. A gradska četvrt Jug 2 jedna je od rijetkih koja nema svoje funkcionalno gradsko groblje, upozoravaju iz Domovinskog pokreta. Predlažu uređenje postojećeg bolničkog groblja na kojemu bi trebalo izgraditi kapelicu i kuću oproštaja, te ga proširiti novim grobnim mjestima. I ovaj projekt najavljen je još prije više godina, ali se ništa po tom pitanju nije napravilo, tvrde u Domovinskom pokretu pred nove kvartovske izbore. Sve više jačamo, sve više rastemo. Cilj nam je stručnost, znanje, kompetencija, o čemu će svjedočiti današnja presica. Nećemo govoriti nešto samo da bi se govorilo, nego ćemo doista ukazivati na probleme građana i doista sve nam se više ljudi javljaju mailovima, u inbox, privatnim porukama gdje apeliraju da se neke stvari naprave. Osječki domovinci vjeruju kako će njihove ideje i angažman imati smisla i poručuju kako se isplati biti uporan u želji za boljim životom u gradu Osijeku. Prema najnovijim epidemiološkim podacima, Osječko-baranjska županija ima 10 pozitivnih nalaza na koronavirus od 53 obrađena uzorka. Hospitalizirano je 26 pacijenata te nema oboljelih u respiracijskom centru. A tržište rada Republike Hrvatske vraća se na svoje predpandemijske vrijednosti, te barem na papiru trenutačno u jednoj od najboljih pozicija od nastanka države. No budućnost donosi nove izazove kao što je inflacija, a za koje će tržište rada morati biti fleksibilno i otporno. Upravo postpandemijski oporavak tržišta rada, restrukturiranje, fleksibilnost i otpornost bile su teme 6. po redu susreta znanosti i gospodarstva na Osječkom ekonomskom fakultetu. Praksa tijekom studija, slažu se svi, dobra je stvar. No uz rijetke iznimke, hrvatski studenti se donedavno i nisu baš imali previše prilike doznati kako izgleda stvarni posao. Među pionirima na ovom području bili su Ekonomski fakultet u Osijeku i Osječka Hrvatska udruga poslodavaca, koji su 2014. započeli projekt studentske stručne prakse, a koji se sada proširio na cijelo sveučilište. On je istaknut kao dobar korak naprijed u usklađivanju stvarnih potreba tržišta rada i visokog obrazovanja na 6. po redu susretu znanosti i gospodarstva. Tijekom studiranja nemam toliko priliku zapravo to naše teorijsko znanje vidjeti kako to zapravo funkcionira u nekakvom poduzeću. Ovo je super prilika da nešto novo naučimo i pogotovo iz mog iskustva stvarno smo mi se maksimalno posvetili, tako da sam imala priliku zapravo vidjeti kako sve ono što mi učimo funkcionira u stvarnom svijetu. Ovo ljeto sam u svom uredu imala 5 praktikantica i sad sam došla na ovaj panel da se dogovorimo za daljnju suradnju sa Ekonomskim fakultetom, pošto će stručna praksa postati obavezna i želim da djeca koja studiraju ekonomiju se upoznaju sa stvarnim radom u privatnom sektoru i da nauče puno toga, a kod nas u knjigovodstvenom servisu ima jako puno za naučiti. Jedna od glavnih tema susreta bio je i postpandemijski oporavak tržišta rada, a državni tajnik Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Ivan Vidiš održao je prezentaciju na kojoj govori o trenutačnim trendovima na tržištu rada. Trendovi su takvi da smo uspjeli zadržati radna mjesta nakon COVID-a, dakle to svi znaju da su bila ogromna ulaganja preko 12 milijardi kuna, otprilike 700.000 radnica i radnika obuhvaća našim mjerama, tako da je situacija takva da u principu imamo rekordno nisku nezaposlenost, ali i nakon 2008. nikad veći broj osiguranika, taj podatak mi volimo komunicirati, dakle preko 1.620.000 osoba osigurano, dakle stvaraju se radna mjesta i u tom smislu isto tako imamo pozitivne pokazatelje. U okviru susreta održane su i dvije panel rasprave. Dok je prva za temu imala već spomenutu stručnu praksu, na drugoj je govora bilo o tome kako potaknuti restrukturiranje, fleksibilnost i otpornost tržišta rada, a okupila je predstavnike ministarstva, poslodavaca te akademske zajednice. Treba raditi puno na prilagodbi, evo ja mogu reći iz naše perspektive, iz perspektive naše institucije, dakle na prilagodbi naših obrazovnih programa kako bi studenti dakle, stekli znanja koja ih
danas sutra, dakle, vode ka lakšem zapošljavanju i bržem pronalasku radnog mjesta. Snažno zagovaramo reformu upisnih kvota na fakultete. Već smo nekoliko puta naglašavali, a osobito je to došlo do izražaja i ove godine kada je 11.000 mjesta na fakultetima ostalo neupisano. To znači, osim ovog standardnog katastrofalnog dijela oko demografske katastrofe, dakle i iseljavanja, ali i stvarno niskog nataliteta, svjedoči de facto o neusklađenosti visokog obrazovanja sa potrebama tržišta rada. Čini se stoga kako su na ovom području još uvijek potrebne dodatne snažne reforme, no ohrabruje što barem na pojedinim fakultetima u Hrvatskoj napretka ima, a tržište rada koje je usklađeno s visokim obrazovanjem na kraju je i snažno i otporno tržište rada. Odlazimo u svijet gastronomije. Poznato je da je Eingemacht juha predjelo za sve generacije, a teško je odoljeti i sočnim carskim odrescima posluženim s kremastim pireom. Još ako je za desert poslužena krempita, može se reći da ste imali pravi švabski ručak koji je danas bio tema radionice u Osijeku. Korijenasto i začinsko povrće, pileće meso iznutrica, sol, papar i voda potrebni su za pripremu poznate njemačke Eingemacht juhe. A zna se da juha ne ide bez žličnjaka. Recept je sljedeći. Po dva jajeta će ići 4 žlice ulja i do 10 deka pšenične krupice. Treba je biti onako malo gušći? Pa na prvo će tekućina bit će malo tekuće, ali ostavit ćemo da ostoji neki 20 minuta da krupica može upiti od tih šumajaca i od ulja da se malo stisne. Unutra još možemo dodati malo kosenog peršina. Za glavno jelo učenici i profesori ugostiteljsko-turističke škole Osijek pripremili su carske odreske. Za današnje jelo uzeli smo svinjski kare ili svinjska leđa, izrezali smo odreske, obradili smo naše odreske, te smo na malo masnoće domaće svinjske masti odreske naglo prepržili, dodali smo kiselo vrhnje, malo limunovog soka i temeljca. Sve smo kraće vrijeme propirjali i poslužili smo uz kremu od krumpira i svježeg kraljevog sira. Skuhali smo krompir, protisnuli smo, dodali smo sir i maslac i to smo začinili i poslužili kao prilog. Kako je bilo? Bilo fino? Je, bilo je fino. Što je ovo za vas znači ovaj projekt? Koliko ste evo naučili o ovoj kuhinji? Pa dosta smo naučili. Meni je ovo prvi put i zanimljivo mi je. Kao šećer na kraju stigle su najkremastije krempite, a radionice su nastale u suradnji s njemačkom zajednicom. Cilj projekta i sama ideja iz čega je uopće proizašlo to sve je bilo s time što smo mi htjeli naše stare švabske recepte očuvati. Mi smo već radili dosta projekata gdje se u biti očuvaju priče naših predaka, ali sada smo htjeli baš ići na taj kulinarski dio. Raspitivali smo se kod naših članova da li imaju još neke stare svoje kuharice od prije, da li imaju neke recepte koji su oni dobili od svojih baka dalje. Tako da smo napravili nekakvi segment različitih recepata, da li su to slani, slatki, da li je to tijesto, da li su to juhe. Napravili smo jedan veliki aranžman svega i radimo u biti na tome da mlade koji sada pohađaju školu kuharstva naučimo te neke stare recepte. Projekt Što ćeš danas jesti obuhvatio je preko 70 učenika budućih kuhara i slastičara koji će brusiti svoje vještine, stjecati znanja o možda ne tako tipičnom i specifičnom radu, a to je neka naša stara tradicionalna kuhinja koja možda njima nije toliko poznata, iako ona je uključena u nastavni plan i program za zanimanje kuhara. Radionicom i na njoj pripremljenim jelima su, kažu, zadovoljni, a za sljedeće susrete su na meniju knedle sa šljivama, kupus cvekle, gulaš, paprikaš i božićna trpeza. Ovih dana na jelovnicima mnogih će se ipak najprije naći grickalice. Jučer je počelo svjetsko prvenstvo u nogometu u Katru uz olimpijske igre, najveće sportsko događanje na zemlji. Po mnogo čemu posebno prvenstvo, do sada je medijske stupce punilo jednako i zbog samog sporta, koliko i kontroverznih zakona i propisa, kao i velikog broja poginulih na izgradnji stadiona. No hoće li i korupcija i kršenje ljudskih prava biti dovoljan razlog za bojkot prvenstva među onim običnim ljudima ili će ipak pratiti i navijati za hrvatsku reprezentaciju, provjerili smo na ulicama Osijeka.
Korupcija, zatiranje ljudskih prava, nezgodan termin, skupoća i stroga pravila samo su neke od zamjerki vezanih za katarsko svjetsko prvenstvo u nogometu. Ipak, nogomet je osim velikog biznisa i nešto što vole praktički svi i teško da se utakmice svejedno neće gledati. Ali ljudi su toga svega svjesni, pogotovo podatka o više od 6000 poginulih u izgradnji stadiona. Općine spominju to. To je nekadašnja ministrica, ne znam kad se zove, zaboravio sam iz Varaždina i ona jutro se baš govorila o tome, eto tako. A gledat ću neke, ako nakiši dođu dalje, prođu, onda ću gledati, ali sumnjam, drugo mjesto su osvojili, to se više ne ponavlja. Stanko, koji je bio dio splitskog Hajduka i njegov prijatelj Jozo, veliki su ljubitelji nogometa. Bez obzira na sve negativne konotacije oko ovog prvenstva, ipak misle kako će ljudi sa zanimanjem pratiti utakmice. Ljudi će gledati, ljudi koji voli nogomet. Moj nećak igrao za Vinkovački Dinamo i igrao je tu za Osijek. Ona generacija 86. 88. ja se Duspara prezimam. I ja sam igrao nogomet, bavio se sportom. Mi volimo nogomet, sport, mi Hrvati pogotovo. Nogomet volimo, dobro ga igramo, ali dokle možemo? Pitanje koje je većini od nešto manje od 4 milijuna izbornika i stručnjaka koje imamo na pameti. Lopta je okrugla, tako. Ima smo mi sreće i tamo i vamo. I čovjek mora imati najviše sreće u životu i ja vjerujem da ćemo se i posrećiti nama da i mi dođemo makar, da dobijemo makar drugo mjesto, makar drugo mjesto. Evo, ne moramo biti prvaci, ali drugo mjesto. Ja bi bio prezadovoljan. Svi bi mi želili više, ali i drugi se bore. Ne? Evo, da, jutro sam gledao ne, Argentinu favoriziraju, ne naši, nego ljudi, drugi, Argentinu i Brazil. Sad, šta će biti od toga? Bilo bi dobro da ponove ovo, ali sumnjam da ću drugo mjesto ponoviti. Osjećani će uglavnom pratiti utakmice, čak i oni koji kažu kako slabo prate nogomet, barem će gledati Hrvatsku. Gledat ću naše utakmice, to je bitno, jel? Gledat ću ga. Sve utakmice na koje ćete gledati? Koje stignem? Imaćete vremena zbog posla? Imaću vremena. I Luka, umirovljenik, iako bi zbog toga trebao imati vremena gledati, kaže ovisit će o 1,5-godišnjem unuku. Pa gledat ću. Gledat ću i navijat ću za naše. Ja vjerujem da možemo postići dobar rezultat. Za prilike reprezentacije, dokle mislite da mogu doći naši? Zadnja 4. Čudno će biti u vrijeme svjetskog prvenstva vidjeti prazne terase. Gledat će se unutra, mnogi još nisu odlučili hoće li kupovati i postavljati televizore, a osim što će teško biti gledati popodnevne utakmice zaposlenima, prvo je ovo prvenstvo koje barem uživo neće gledati ni učenici. Ne znam koliko ću moći gledati zbog škole i zbog svega, jer trenutno sam u srednjoj i sve to, tako da onak, nekako je malo čudno je da je po zimi se igra, nego logičnije po ljeti igra to. Jesi svom u školi, ste pitali već profesorice da će vas pustiti? To nismo to, danas planiramo pitati sad kad dođemo, pa ćemo pitati sve profesore od reda koje možemo, jel bi nas mogli pustiti da gledamo. A gledat će ga i žene. Hoćete gledati svjetsko prvenstvo? Da. Ne smeta vas ovo što kažu da za i kontroverze i korupcija i sve oko toga? Ma ne smeta me ništa. Hoćete gledati sve utakmice ili samo naše? Pa, malo jedne, malo druge. Hrvatska svoju prvu utakmicu igra protiv Maroka u srijedu u 11 sati po našem vremenu, a sudeći po prognozama Osječana, trebala bi to biti samo prva pobjeda u nizu. Svjetsko nogometno prvenstvo se prati i u životinjskom svijetu. Pobjedu hrvatske reprezentacije u prvoj utakmici predvidio je najviši stanovnik Osječkog zoološkog vrta. Činilo se da je nezainteresiran, no malo je razmislio pa je na kraju polako, ali sigurno između dvije kantice odabrao onu s hrvatskom zastavom. Za Johana tako nema dvojbe kada je naša nogometna repka u pitanju. Hrvatska će pobijediti Maroko. Emo je ono što najviše voli. Što znači, je to? Bundevice, mrkvica, kruškica i ostalo povrće. Je li inače ovako neodlučen? Pa nije neodlučen baš. Malo nije bio najbolje pripremljen. Vidjeli ste i sami, Johan je bio pred jednim teškim zadatkom, doista nije mogao odlučiti iz prve za koga će dati svoj glas, ali vidimo i sami da se ipak odlučio za Hrvatsku. Ja vjerujemo da će biti još puno, puno naših životinja na redu koje će predviđati daljnje rezultate utakmice na svjetskom prvenstvu. Sljedeći na redu za nogometno predviđanje bit će majmun. Iduće predviđanje je u subotu, igramo u nedjelju, jel, ali ćemo u subotu napraviti onda iduće predviđanje i to će biti naš gibon, će idući predviđati utakmicu. Nadamo se da će biti malo odlučniji nego što je bio Johan, ali da će jednako odabrati.
Žirafa je u kanticu zavirila nekoliko puta, što znači da bi Hrvatska mogla pobijediti s više golova razlike. Hoće li se to i obistiniti, doznaćemo u srijedu. Veliko karate natjecanje održano je u Osijeku koji ima 5 klubova s istaknutim rezultatima u ovom sportu. Osječki karate savez organizirao je 12. kup Osijeka u katama i borbama. Jedan je to od 3 izborna turnira za nastup na Europskom prvenstvu mlađih kategorija. Osječki karate savez organizirao je 12. međunarodni karate kup Osijeka koji je pak u dvorani Gradski vrt okupio 750 natjecatelja iz 76 klubova iz Hrvatske, od kojih je bilo i oko 120 natjecatelja iz Bosne i Hercegovine. Riječ je o vrlo važnom turniru za sve članove od kadetske do juniorske i U21 kategorije. Važnost natjecanja prije svega jeste za Osijek, ovoliki broj posjetitelja jednom danu za Osijek, za promidžbu uopće sporta u Osijeku, a pogotovo karate sporta kao sporta. Važnost za Hrvatski karate savez u tome što je ovo jedan od bodovnih turnira za izbor reprezentacije za nastup na Europskom prvenstvu 2023. godine za kadete, juniore i U21. I u borbama i u katama. A jedna od najvećih nada osječkog i hrvatskog karatea je Katija Šegavčić, koja je veliki kandidat za nastup na Europskom prvenstvu u katama sljedeće godine, a već je bila i na svjetskom prvenstvu u Turskoj ove godine. Ta kata se zove Čatanjara Košanku i sila je Šitoriju, koji ja inače ne radim, ali trenutačno zbog europskog moram ju uvježbati. Jako sam zadovoljna izvedbom i dobila sam izuzetno dobru ocjenu. Očekuješ naravno plasman, odlasak na Europsko i tamo može rezultat? Očekujem, ali ništa nije zagarantirano, pa sa trudom moram dokazati da sam zaslužila otići na Europsko. Osijek je na ovom natjecanju posjetio i legendarni osvajač prve svjetske medalje za Hrvatsku još daleke 1992. godine, Enver Idrizi. Drago mi da sam ovdje u Osijeku sa vama. Bio sam i ranije, držao sam seminare, dočekali ste me fenomenalno. I ovdje je jedan narod čudan, gostoprimljiv, ima puno nacije ovdje, znači ništa ne dijelite, to je za mene velika stvar. Danas sam došao u pozivu i Karate Saveza i gospodina Kufnera da učestvujem. 1000 km sam vozio samo da stignem na vreme. U sklopu 12. kupa Osijeka održano je prvenstvo Hrvatske u para karateu, a što se tiče najboljih u velikoj i jakoj konkurenciji, izdvojit ćemo samo kako je u ukupnom poretku svih 76 klubova prvo mjesto osvojio Karate Savez Zedo iz Zenice sa osvojenih ukupno 24 zlatnih odličja. Druga je bila Karate Akademija Osijek sa 7 zlata, 7 srebri i 8 brončanih medalja. Na petom mjestu od ostalih osječkih klubova bio je Karate klub Eseker sa 6 zlata, 5 srebra i čak 12 bronci. Glazbena škola Franje Kuhaća iz Osijeka 101. rođendan proslavlja koncertima. Posljednji u nizu će se održati sutra u 19 sati u atriju Arheološkog muzeja. Na njemu će se predstaviti odjel suvremenog plesa, komorni sastavi učenika te nastavnici, a koncert će završiti nastupom srednjoškolskog mješovitog zbora uz instrumentalnu pratnju i sudjelovanje nastavnika. Hoće li vam do tamo ili u povratku kući trebati kišobrani ili će ipak biti suho, doznajte u prognozi Kristijana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno oblačno i vjetrovito, uglavnom u drugom dijelu dana povremeno s kišom. Vjetar umjeren, poslije podne i navečer jak jugoistočni i istočni. Jutarnja temperatura od 1 do 4, a najviša dnevna od 7 do 10 Celzijevih stupnjeva. U Osijeku i okolici sutra će biti pretežno oblačno i vjetrovito, u drugom dijelu dana povremeno s kišom. Vjetar umjeren, u drugom dijelu dana i jak jugoistočni. Temperatura ujutro od 2 do 4, a danju od 7 do 9 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će biti nepovoljna.
I srijeda donosi pretežno oblačno vrijeme povremeno s kišom. U drugom dijelu dana će većinom biti suho. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i zapadni. Temperatura zraka većinom od 5 do 8 celzijevih stupnjeva. U četvrtak će biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja i uglavnom suho, ujutro mjestimično s maglom. Puhat će slab sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura od 0 do 4, a dnevno od 7 do 10 celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. S vama smo ponovno sutra u 18:30. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program Slavonske televizije. Doviđenja.